Nema on kad pobjeći, a ovdje iz tolce. Sve je dobro prošlo. Ode si, vata. Pazit će se i dalje. Odjaći, Mario, ita. Vidjet ćemo kada dođu, ko je bolji bio, ko je jači. Vidi ga snima. Sami, sa svojim djelom, je tako? Evo proglašavamo pobjednika. Ja poštujem Vlada, šta vam kaži? Zašao, kule!